U porastu su pljačke ljekarni. Samo u Zagrebu u posljednjih nekoliko tjedana opljačkano ih je čak 5. Što se krade i kako spriječiti provalnike, doznala je Maja Lipovščak-Garvanović. Opisuje Ana traumatični događaj s radnog mjesta u ljekarni gdje radi već 18 godina. Ovakve je priče do sad samo slušala od kolega. Da su ljekarne provalnicima laka meta nije novost. Ona i kolegica prije kraja smjene brojale su novac. Netko je ušao, mislile su kupac, no kad su podignule pogled, bilo je kasno. Posljedice traume osjeća svakodnevno. Primjećujete više ljude koje ulaze u ljekarnu da su maskirani, odnosno imaju recimo masku ili šalove i slično, pa je to recimo dodatni okidač naknadno. Ta osoba koja je to počinila imala je hudicu, onu majicu sa kapuljačom. Meni svaki sljedeći put kada je neko tako obučen ušao u apoteku, nešto ti prođe, nisi baš svoj nakon toga. Nakon takve traume mogu potražiti psihološku pomoć ili bolovanje, a to dodatno otežava organizaciju rada jer farmaceuta nedostaje. Iz komore doznajemo da su zbog nedavnih 5 pljački u mjesec dana u Zagrebu 2 zaposlenice dale otkaz. Mi smo pisali prijedlog izmjena kaznenog zakona da se ljekarnike kategorizira kao posebne osobe, što smo i uspjeli 2018. zajedno sa drugim zdravstvenim radnicima. Smatramo da to trebamo još malo pojačati jer to nije donijelo tražene posljedice. Unatoč tim naporima, u Zagrebu se na godinu opljačka 10 do 15 ljekarni. Ovih posljednjih 5 pljački u nekoliko tjedana, priznaju iz policijske uprave, znatno podižu prosjek. Policijske patrole oko ljekarni gdje su pljačke česte su i redovite, ali dio odgovornosti je i na vlasnicima. Niz naših ljekarni oblijepljena reklama, doista se izvana ne vidi što se dešava unutra. Čak i ako se dogodi nešto sporno unutar ljekarne, moguće očekivana pomoć neće doći jer nitko ne vidi što se unutra dešava. Pomažu i dvostruka vrata kao u bankama, a policija savjetuje da se u smjeni zapiše serijski broj novčanice iz kase da se krivac lakše uhvati. No ne krade se samo novac. Uglavnom su to recimo neki benzodiazepini, znači u principu lijekovi koji stvaraju općenito ovisnost. Pa iz tog razloga mislim da je to neki poriv da se tu ti lijekovi kradu. Što se češće otuđuje, novac ili baš ti narkotici? Iz mog osobnog iskustva, nažalost, a i općenito puno više zapravo novac. Kojeg u ljekarni nema toliko kao u bankama ili poštama, ali su razbojnicima lakša meta.